Oduvijek se mučio s kilogramima i nisu vjerovali da će postati slavan. Za pjevački uspjeh mislili su potreban je i stas i glas. Pobjedio je sebe, demantirao druge i postao netipična zvijezda. Jacques Hodak. Bog, Jacques, kako si? Bog, Jesi evo dobro? me. Evo ga, dobro je ti. Jacques, jesi li ti stvarno slavan? Ajme, ne razmišljam nikada o tome na taj način. Ja doista sam, često puta se sjetim kako sam sretan da radim ono što volim. I kako sam blagoslovljen, zato što je realnost u Hrvatskoj takva da ti, kad imaš priliku pjevati, od toga živjeti, evo već sad 17 godina, onda stvarno čovjek može reći samo ono, hvala ti Bože i hvala ljudima koji to prate i koji me vole, slušaju. Prenaporno je živjeti i funkcionirati na način da ti stalno neku masku stavljaš, na način da ti stalno nešto glumiš, nešto... Eto, naprosto treba biti prirodan svoj u svakom trenutku svog postojanja. Ali nekad su te mediji nazivali i ekscesnim. Zapravo, znali bi reći da lako planeš. Kako si se nosio s time? Ja sam netko ko će vas, kad vas sretne, ako vam se veselim, ako moje srce poskoči na vas, ja ću vas zagrliti najčvršće na svijetu i izljubiti najsrdačnije. Isto tako, ako ste prema meni uputili otrovne strelice, vjerujte mi, u zmaja ću se pretvoriti da zaštitim sebe, svoju karijeru, svoju obitelj, svoje prijatelje, projekt na kojem radim. Skidam glave za uspjeh projekta, za uspjeh nečega za što živim. Evo tako. Ali zapravo na estradi je dosta licemjerstva. Pa to je... Da, to je jedan pravi sajam taštine. Jako je teško držati kontrolu nad egom. Ja vjerujem da ljudi se neki ne mogu snaći. U stvari je jako važno držati sav taj ego i svu tu zvijezdanost i taj neki X faktor, držati ga i čuvati ga za pozornicu i tamo eksplodirati. A ko su tebi najveće i najjače? Kako krenuti s tim popisom? Ja se uvijek iznova divim najstarijoj gardi. Prije svega zbog njihove ustrajnosti, zbog dugovječnosti. Jer kad neko pjeva 40, 50, 60 godina, kao što je Tereza Kesovija, kao što je Gabi Novak, kad te žene stanu na scenu sa svojim lijepim, zaista lijepim godinama i još uvijek pometu pod sa svima nama mladima, valoriziram to do neba jer je ta dugovječnost u stvari u ovom poslu, ja mislim, najveći izazov. Ja znam ko je A, ko je B, ko je C, ko je D i ono što je interesantno, uvijek se najbolje razumijem sa ovima koji su A. To je sjajno. I s njima nikad nema problema. I naše gošće u studiju su... Apsolutni, one su A+. Imam sreću da mogu zvati Terezu prijateljicom. Evo, to je za mene veliki privilegij. Sjećam se jednom prilikom da kad je kuhala, ja sam bio kod nje gost sa svojim menadžerom Mihovilom i ona je kuhala za nas i ja sam njemu samo u jednom trenutku rekao, jel tebi jasno da nama kuha Tereza Kesovija? Mislim, čim smo mi to zaslužili? A Kseniju Urličić također znaš osobno? Kako ne? 2012. godine sam imao jedan lijepi koncert u HNK, Žak i Dive, gdje je moj menadžer Mihovil zamislio kako bi bilo krasno da taj koncert najavi gospođa Ksenija Urličić. Ja sam rekao, pa mislim ti nisi normalan. Pitali smo, usudili smo se, skupili hrabrost i ona je to odmah prihvatila da će biti zadovoljstvo, da me cijeni. To je gesta koju neću nikad zaboraviti. Ja se samo sjećam trenutka kada smo bili iza scene, orkestar i ja, sa spuštenim zastorom, kada sam čuo njen glas i njenu najavu koju je ona naravno jednu kilometarsku najavu odradila na pamet. To je za mene bilo polunestvarno, nevjerovatno, predivno. Što ih povezuje, sve tri? Svoje su, ne mogu biti više svoje nego što jesu i to je ono čemu se zapravo jako divim, pogotovo za te žene koje su takve već sad jedan dugi niz godina, znači i u neka vremena kada je, pretpostavljam, bilo tek teško biti
ne samo žena, nego i još i artikulirana žena koja zna što hoće i još bolje zna što neće. Jel se zvijezda rađa ili postaje? Pa ja moram reći da mislim da se zvijezda rađa. Žak, hvala ti lijepa. Hvala vama, baš je bilo ugodno. Je, Evo, super. živjeli mi. Živjeli. Drage i cijenjene dame, ostanite i dalje upravo takve kakve jeste, jer ste savršene i baš takve vas volimo. Živjele nam!